Bog cure, evo novog videa, koš sam postavila, tako da vam sad mogu neke vježbice vani pokazati. Ove vježbe koje vam budem pokazala, te se moraju znati ko vodu pit ili ko tablicu množenja, znači obavezno. To se mora usavršiti, ako se to ne usavrši, džaba nam je sve ostalo i trčat gore dolje ako ne realiziramo koš. Tada, za početak možete, kako sam rekla na treningu, unutarnji dio onog pravokutnika treba pogoditi unutra. Isto stopala prema košu, hop, i ostavi ruku u zraku što duže. Isto tako s lijeve strane, 45 stupnjeva, hop, lijevo, to. Onda može šut odavdje, s tim da pravi kut, lopta na prstima, nije na dlanu, stopala su u širini ramena, lagan polučučan i izbaci loptu. Ispruži laka do kraja, ispruži noge, kreni od bližeg da napraviš, znači da naučiš dobar pravilan šut, a tek onda kad se to usavrši, nakon 1000, 10 000 ponavljanja, onda ćemo malo po manje, malo po malo ići što dalje i dalje. Znači, hop, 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 hop. Isto tako, desni ljevi ulaz. Bez vođenja za početak, široko laktovi, desna. Lijeva, hop. Isto tako ovdje. Isto taj kut od 45 stupnjeva mora biti. Lijeva, desna, hop. S tim da kad krenete s vođenjem lopte na ulaz, prvi korak mora biti dugačak. A na drugom koraku stabiliziramo sebe i dižemo se prema košu. Znači nije cilj skakat u dalj, nego u vis, prema košu. Ove vježbe minimalno na dan probajte 100 puta svaku. Ko uspije više, još bolje. Nek vas roditelji snimaju da vidim vaš šut, da vidim dvokorak, pa vam mogu to malo i ispraviti. Jel, ne znam kaj radite ako vas ne vidim na videu. Ovo, pošto je korona i ne mogu vas vidjeti uživo, ovak ćemo vježbati. S tim da za one curke koje su doma i nemaju mogućnost izlaska van u dvorište, u stanu su, susjedi su malo zločesti, legni na pod, uzmi neku lakšu lopticu na krevet i znači poanta je, ako ti se lopta vrati u ruku, hop, nije dobro, ovo je dobro, hop, ok, ispruži lakat i ostavi ruku ispruženu i poklopi. Znači kako vam znam već na treningu, ruka mora biti gore. Ko dok se hoćeš dići i na onu najgornju policu gdje mama i tata drže čokolade koje su najbolje, tak moramo i po loptu ići. Eto, to je to. Vježbajte, snimite mi se da vas znam ispraviti.